Cazin postao prva lokalna zajednica u Unsko-Sanskom kantonu koja sistemski financira rad invalidskih udruženja. Početkom 2024. godine kao i ranije, ni ove godine nećemo moći uraditi zacrtano, nemamo dovoljno novaca. Iz gradske uprave su nam rekli da smo zakasnili i da su sredstva za organizacije civilnog društva podijeljena. Pa vrijeme je za nove promjene. Da, 2025. godina donijela je promjene. Udruženje distrofčara Cazin odlučila je pronaći načina kako riješiti sistemsko financiranje organizacije osoba s invaliditetom u svome gradu. U februaru mjesecu smo otpočeli našu inicijativu zvanično i operativno. Dogovorili smo strategiju, uradili formu nacrta strategije i istu dali na razmatranje u upravu projekta kako bismo dobili financijsku podršku za implementaciju naše kampanje. Nakon toga oformimo projektni tim i krećemo s prvim aktivnostima. Sljedeća aktivnost je bila sastanci s donosiocima odluka i kako bismo isti upoznali sa našim nastojanjima da pomognemo kako našim organizacijama, tako i našoj zajednici, kako da sistemski riješimo financiranje organizacije osoba s invaliditetom. Potom smo pristupili medijskim nastupima. Održali smo konferenciju za medije i najavili široj javnosti našu kampanju. Uradili smo promotivne letke, održana su 2 foruma i više druženja s građanima. Projektni tim je utvrdio tekst inicijative i odlučio da isti uruči u proceduru gradskoj upravi. Nakon toga, nećemo reći iznenađenje, desio se sastanak s gradonačelnikom osobno, predstavnici projektnog tima, predstavnici mreže organizacije osoba s invaliditetom. Održali smo sastanak s gradonačelnikom grada Cazina. Gradonačelnik nam je ponudio zaključke i mi smo željeli da javnost upoznamo sa našim uspjehom. Na jednoj konferenciji za medije smo okupili veći broj medija i naše javnosti. Saopćili smo da je naša kampanja uspjela i čime je grad Cazin postao prva lokalna zajednica u našem kantonu. Prva je sistemski uredila budžetsko financiranje organizacija osoba s invaliditetom na svome nivou. Koristimo priliku da se zahvalimo svima koji su na bilo koji način podržali našu kampanju, prije svega našim građanima koji su sa oko 600 potpisa koji su stavili na našu inicijativu u stvari bili najveća snaga našoj kampanji.